Počela je nova akademska godina, pa je Pulsko sveučilište danas organiziralo orijentacijski dan kako bi se novopečeni studenti što bolje snašli u brucoškome svijetu. Studenti su se upoznali sa svojim profesorima, dobili detaljne informacije o raznim programima razmjena, a predstavljene su im i sve službe sveučilišta. Među njima i Ured za studente, poznatiji kao Referada. Mi smo ured zapravo preko kojeg budući studenti imaju prvi doticaj sa studijskim programima i sastavnicama sveučilišta, zato što prvi upiti kad se raspitaju o studijskim programima za koje su zainteresirani, upravo nama šalju upite, mi im dajemo odgovore, upućujemo ih o načinu izvođenja programa, ali ono što je najvažnije zapravo upućujemo ih o rasporedu upisa na studijske godine, u akademske godine, zatim o koracima koje je potrebno napraviti kako bi ti upisi bili što uspješniji, eventualno i koju dokumentaciju moraju prikupiti ukoliko to nalaže specifičnost određenog studijskog programa. Što se upisa tiče, ove godine situacija bolja no lani, a najnoviji studiji pokazali su se i najatraktivnijima, poput studija dizajna i audiovizualne komunikacije ili pak online studija informatike i ekonomije. Dolazim iz Slavonskog Broda, išla sam za hotelijera pa sam zato odlučila nastaviti svoju struku turizam. Upisala sam kulturu i turizam na FET-u, jedva čekam ovu novu akademsku godinu, sviđaju mi se profesori, odnosno kolege, i tako da ja jedva čekam nova iščekivanja i nova iskustva ovdje. Upisao sam tu tehnički fakultet, smjer računalstva. Htio bi da se da dosta bude vezano za informatiku i tu građu računala. A vidjet ćemo šta će biti danas. A osim brojnih programa, studente na Pulsko sveučilište privlači i smještaj čiji je standard podignut izgradnjom novih paviljona. Tendencija rasta i razvoja studentskog centra Pula posljednjih godina zaista prati uzlaznu putanju, a naravno tome u prilog ide prvenstveno izgradnja dvaju novih smještajnih paviljona izgrađenih sredstvima strukturnih fondova Europske unije. Zaista se radi o najmodernije i funkcionalno uređenim paviljonima. Brucošima je dobrodošlicu zaželjela i prorektorica Mirjana Radetić-Pajić. Čestitam našim studentima što su postali sa današnjim danom punopravni članovi naše akademske zajednice. Zaželjela sam im da se ugodno osjećaju u ovom našem okruženju koje je danas postalo i njihovo, da redovito ispunjavaju svoje obveze jer jedino tako mogu doći do cilja, i zaželjela sam im sreću u daljem studiranju.